ne molimo se nekom tamo dalekom i odsutnom Bogu, nego ovom živom mome i tvome stvoritelju, živom stvoritelju čitavoga svemira i svakog pojedinog bića u njemu, koji je ovdje, koji među nama stvara nove, nove duše, nova tijela, nove biljke nove životinje nova godišnja doba nove događaje u svemirskim prostranstvima njemu se poklonimo ne klanjajmo se njegovoj riječi koja je davno negdje zapisana na izgubljenim mojsjevim pločama nego njemu koji kamene ploče naših srdaca pohodi ognjem duha svetoga da u njih upiše požaru savjesti svoje svete zapovjedi, te ih poznaju i oni koji za njih nisu čuli. To je živoj riječi u nama, klanjamo se, koja nas ne napušta. Nismo mi izabrali nju, nego ona nasu. Ona je riječ koja traži tijelo naše da u nama živi. Tu je naš gospodin, tu je naš smisao, tu je naš život i naša ljubav. Ne klanjamo se nekom dalekome duhu, koji je prije dvije tisuće godina u ognju sišao nad apostole, a potom mu se plamen nije vidio, i takav se događaj nije ponovio na velikom učitavome svijetu, nego se tome istome duhu koji ne napušta ovaj svemir kao ni stvoritelj ni spasitelj nas, tom živom duhu, životvorcu svega što živi na zemlji i u svemiru, njemu se klanjamo ovdje u nama, jer naša su tijela njegov hram, po njemu živimo, mičemo se, jesmo, spoznajemo, žrtvujemo se i žrtvu Božju primamo za svoj spas i posvećenje. Molit ćemo krunicu duhu svetome, tome bliskome duhu, koji miluje naša srca svim nježnostima života i ljubavi koji nije daleko od nas, koji je prisno i intimno s nama kad god smo na putu Božih zapovjedi i u čistoći srca i tijela. Ali kako je On vječno čisti, sveti, djevičanski duh, On u grijeh ne ulazi. Kad griješimo, On se mora odvojiti od nas. Ali nas žrtva riječi pomiruje s Bogom i kad prihvaćamo riječ, utjelovljenu riječ Isusa Krista, svetu pričast, ili živu molitvu u kojoj ta riječ prodire u naše tijelo, da nas oživi iznova, tada Duh Sveti prilazi našoj duši i našem srcu i našem tijelu. I tada osjećamo toplinu njegovu, nježnost njegovu, dobrotu njegovu, svemoguću snagu njegovu, beskrajnu blagost njegovu. tome trojstvenome Bogu. Otcu stvoritelju svega svemira i našem ocu i ocu našega gospodina Isusa Krista, riječi Božje koja je tijelom postala. I Sinu Božjem riječi toj u što je uzela tijelo čovječje, a u svetoj pričesti traži tijelo naše. I tom duhu životvorcu, po kojemu sve živi što je volja Božja htjela stvoriti poklonimo se u ovoj molitvi sada. Pa neka onaj dio svete mi se što pripada svetim nadahnućima naših svetaca i naučitelja crkve, postane i sastavni dio našeg obiteljskog i osobnog života gdje god se našli i kad god započnemo molitvu. A ta njihova riječ nek postane naša riječ i ona glasi Pomolimo se.